Još jedan naraštaj mališanov danas preuzima prve velike obveze u životu. Započela je nova školska godina i bezbrižni dani ostaju iza njih, tamo negdje u vrtićima. Na vijencu Ivana Meštrovića u osnovnoj školi Vijenac ove godine upisali su dva razreda prvašića. Uvjet za učenje bit će idealni, a nastava individualizirana jer samo ih je 14 u svakom razredu. Prvi je dan nastave bez obveza. Torba i knjige danas im nisu trebali jer ovo je dan dobrodošlice za prvašiće. Okupljanje pred školom, potom priredba u dvorani koju su im pripremili učenici drugih razreda. Ravnatelj škole Stjepan Sokol ističe kako se vesele idućoj godini kada će započeti gradnja nove školske dvorane, po čijem će za otvaranju školovanje na vijencu Ivana Meštrovića biti podignuto na zavidnu razinu. Podsjetimo i kako je ove školske godine u Osijeku upisano 949 prvašića. Nakon što smo u petak objavili prilog kako zbog uočenih nepravilnosti nastavno-sportska dvorana Višnjevačke osnovne škole nije dobila uporabnu dozvolu, čini se kako su se preko vikenda stvari značajno promijenile. Gradonačelnik Krešimir Bubalo naime danas je obišao ovu školu te novinarima pokazao uporabnu dozvolu pojašnjavajući kako su radovi završeni prije ugovorenog vremena. Inače, nastava je danas u ovoj školi započela u dvije smjene i za ukupno 622 djece. Cijeli projekt obnove i gradnje sufinancirali su resorno ministarstvo sa 65% i grad Osijek s 35% sredstava. Ukupna investicija vrijedna je 14 milijuna i 480 tisuća kuna. Osječki HDZ dobio je 17 novih članova. Riječ je o sada bivšim članovima Hrvatske stranke prava Ogranka Višnjevac. Između ostalih to su Predrag Borovec, Goran Žulj i Daniel Frtalj. Predrag Borovec, dosadašnji predsjednik Višnjevačkog HOS-a i bivši član predsjedništva HSP-a u Osijeku, rekao je kako nisu bili zadovoljni radom bivše stranke i da su se zbog toga odlučili prikloniti novoj mladoj struji HDZ-a. Predsjednik Osječkog HDZ-a Damir Kramarić istaknuo je kako je u posljednjih mjesec dana u stranku pristupilo 186 novih članova i dodao kako će za 20 dana predstaviti svoj kandidata za gradonačelnika. Naftni će derivati od ponoći ponovo poskupjeti te će cijene motornih benzina biti više od 22 do 30 lipa po litri. Euro dizel će poskupiti za 13 lipa, a plavi dizel i lož ulje poskupit će od 18 do 22 lipe po litri, pokazuju podaci Ministarstva gospodarstva. U tom razdoblju, po podacima ministarstva, najviša cijena Eurosupera BS95 može biti 11,23 lipe po litri, što je 22 lipe više od dosadašnje cijene. Za 26 lipa će poskupjeti Eurosuper 98, a Eurosuper 100 bit će skuplji za 30 lipa. Dizel će dakle biti skuplji za 13 lipa, a plinska ulja za 21, odnosno 22 lipe. Plavi dizel pak imat će za 18 lipa višu cijenu. 80 kaznenih djela, uglavnom protiv imovine, zabilježeno je tijekom proteklog tjedna na području Policijske uprave Osječko-baranjske. U istom razdoblju zabilježeno je 30 prometnih nesreća, od kojih je u njih 12 bilo ozlijeđenih osoba, a na sreću tijekom kolovoza u prometnim nesrećama nije bilo smrtno stradalih osoba. Na današnjoj konferenciji za medije rečeno je kako su tri osobe izvršile kazneno djelo iznude u pokušaju, u kojem su od jedne građanke pokušali iznuditi 120 tisuća eura. Pri pretresu tri privedene osobe pronađeno je 9 komada dugog vatrenog oružja i oko 1000 komada pripadajućeg streljiva. Iz Prometne policije Osijek pozivaju sve školarce, posebice prvašiće i njihove roditelje, na povećan oprez u prometu. Čakovčanka Iva Makovec i srpski tenisač Ivan Bjelica pobjednici su četvrtog Osijek Opena teniskog turnira Futures Razine koji je ove godine bio ujedno i 70. izdanje otvorenog prvenstva Slavonije i Baranje. 17-godišnja Iva Makovec u finalu je bila bolja od Čehinje Katarine Kramperove rezultatom 2-0 po setovima 6-1 i 6-2. U finalu seniora prvi nositelj Ivan Bjelica pobjedio je drugog nositelja Aldina Šetkića iz Bosne i Hercegovine također rezultatom 2-0 po setovima 6-3 i 6-2. Nagradni fond ovog uzorno organiziranog turnira iznosio je po 10.000 dolara u obje konkurencije. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice ili pretežno sunčano i uglavnom suho vrijeme u unutrašnjosti ponegdje s maglom. Puhaće slab do umjeren istočni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka kretat će se ujutro od 14 do 19, a tijekom dana od 27 do 32 Celzijeva stupnja.